samo mislim, U Zagrebu je 21. listopada 1992. umro hrvatski političar, revolucionar, novinar i publicist dr. Ante Ciliga. Vrsni poznavatelj političkih prilika prošloga stoljeća, Ante Ciliga rodio se 1898. u malom istarskom selu Šegotići. Već u pučkoj školi zanimala ga je politika, a kada je za vrijeme Prvog svjetskog rata s obitelji deportiran iz Istre, uključio se u radnički pokret i komunističku partiju. Završio je povijest i filozofiju i aktivno se uključio u borbu protiv fašizma. Već kao 24-godišnjak postao je sekretar oblasnog komiteta KPJ za Hrvatsku i urednik lista Borba, u kojem se zauzimao za samostalnu Hrvatsku. Zbog svojih je stajališta protjeran iz Kraljevine Jugoslavije, iz koje je naposljetku otišao u SSSR. Brzo je shvatio kamo smjera Staljin, pa se priključio njegovim protivnicima. Nedugo zatim postao je žrtva Staljinovih čistki i završio u zloglasnim logorima Sibira. Nakon sporazuma Staljin-Mussolini 1936. pustili su ga iz Sibira jer je imao talijansko državljanstvo. Sada već bivši zanesenjak komunističkom ideologijom, Ante Ciliga otišao je u Francusku i napisao knjigu U zemlji velike laži, koja je postala svjetski bestseller. Ta je knjiga bila među prvim znanstveno utemeljenim kritikama sovjetskog režima. Kada se 1941. vratio u Hrvatsku, ustaške su ga vlasti uhitile i poslale u logor Jasenovac. Početkom 1943. pustili su ga iz zatvora, pa je Ciliga ostatak rata proveo u Zagrebu, Beču, Berlinu i Rimu, najviše pišući kritičke članke o položaju hrvatskog naroda u Jugoslaviji. Zbog svojeg je pisanja Ante Ciliga ostao u emigraciji sve do višestranačkih izbora u Hrvatskoj 1990. kada se nakon 60 godina emigrantskog staža vratio u svoju voljenu domovinu. Tijekom dugog i sadržajnog života dr. Ante Ciliga objavio je mnogo djela, članaka, studija, pa čak i dramskih tekstova i filmskih scenarija. Kada bi svoje životno iskustvo u politici trebao napisati u nekoliko rečenica, možda bi to bile baš ove. Nema stranke koja bi imala monopol nad samo dobrim ili nad samo zlim ljudima. Dobrih i zlih ljudi, istina i laži ima svugdje, u svim strankama, u svim narodima i na svim poljima. Jedna ili druga skupina samo ima više ili manje pravo, odnosno krivo. Danas pravo, sutra krivo.